priprema za proslavu 80. obljetnice DVD-a Lužo. Nadamo se da će nam u toj pripremi, kako se zove, pomoć i članovi našeg mjesnog odbora, te članovi općine i općinskog vijeća, zato jer planiramo veliku proslavu za našu obljetnicu. Za proslavu obljetnice 80. DVD-a Lužani pripremi će biti, bit će organizirana skupina ljudi koja će raditi na programu proslave obljetnice. Znači da to neće biti samo obična proslava, da će tu biti, kako se zove, brošure i materijali koji će popratiti tu obljetnicu. Biće povijesna zbirka DVD-a Lužani, rad kroz one godine za koje imamo dokumentaciju da se to sve skupa obilježi dostojanstveno. Dalje bih htio još za tu obljetnicu vrstiti naš kud sa svojim nastupom, da nam se pridruži i ostala društva koja, odnosno sportske organizacije i školu, znači svi koji su na području mjesnog odbora Lužani aktivni u radu, znači sve to. Odbor za proslavu bit će organiziran ne samo od članova DVD-a, već i od članova mjesnog odbora, škole, sportskog društva, nogometnog kluba Svjetlost i svi ostali, znači